daljine. Daljina ništa nije ona uzalud mami, ako na kraju puta opet živimo sami. Vekovi ništa nisu samo slojevi praha, ako je ljubavi bilo uvijek manje od straha. Daljine ništa nisu do znatiželje puke, jer sve što je moje na ovom svijetu, to je na dohvat ruke vijekovi neka teku po svom tajnom planu, a sve što je moje može da se desi samo u jednom danu.